Jedan ugovor je financiran iz Europskog socijalnog fonda, drugi je financiran iz FEAD-a, dakle fonda za najpotrebitije. S obzirom na stanje na Banovini, s obzirom na stanje koje nas je pogodilo od potresa, dakle sada već više od 3 mjeseca od nastanka potresa, definitivno ono što je potrebno ovom prostoru, ovom kraju, jedan dio se odnosi na povećanje zapošljivosti, na zapošljavanje ljudi nezaposlenih na ovom području, na ovom prostoru koje je ekonomski deprivirano. I siguran sam da će to imati pozitivne ekonomske efekte u nekakvoj bližoj ili daljoj budućnosti. S druge strane, moramo misliti na one najpotrebitije i zato ćemo udjeliti više od 4 milijuna kuna upravo najpotrebitijima sa područja grada Siska i sa područja Sisačko-moslavačke županije, kako bismo financirali prehranu, kako bismo financirali skrb svima onima koji su u siromaštvu ili se nalaze u riziku od siromaštva. Danas ćemo potpisati ugovor koji sam sada spomenuo, da sam siguran da će to biti jedan mali obol boljem i kvalitetnom životu. Ti ugovori razvaliti kolegi ministru Aladroviću na mjerama i na ugovorima koje će danas potpisati u Petrinji. Radi se o važnim ugovorima, ugovorima koji imaju i socijalnu, ali i razvojnu komponentu, i zato mi je drago da je i ovaj resor koji vodi ministar Aladrović u sinergiji sa svim drugim resorima u protekla 3 mjeseca, pored svih onih mjera koje provodimo u kontekstu sanacije posljedica potresa i pomoći stanovništvu. Ako ste dolazili vatrogasnom ulicom, mogli ste i danas vidjeti, dakle, na Veliki petak, stotine naših građana koji su svakodnevno ovdje, ali ovo je samo jedna od lokacija gdje se, dakle, putem stožera civilne zaštite, čijim se na čelu, organizira prehrana za stanovništvo, i to će tako opstati i ostati sve dok za to postoji potreba. Od prvog trenutka naša tvrtka Pleter stavljena je u pripravnost i onog trenutka kad su ugostitelji odlučili da će se povući, tvrtka Pleter je preuzela organiziranu prehranu za cjelokupno područje. Priprema i dostava na punkteve u skladu sa potrebama koje iskažu naše općine i gradovi i lokacije gdje oni iskažu svoje potrebe. Ono što mi je za cilj i cijeloj vladi, i to komuniciramo od samog trenutka, od potresa, na ovamo jest potpora i poticaj domaćim ugostiteljima, kao i svim drugim gospodarskim djelatnostima, za maksimalno uključenje u proces, bez obzira radilo se o nekoj gospodarskoj grani ili se radilo o ugostiteljstvu. Očekujem, za utorak sam sazvao ponovno sastanak, očekujem povratnu informaciju gdje postoje ti kapaciteti, da lagano pređemo na taj model. Dakle, tvrtka Pleter u tim situacijama se izvlači, domaći ugostitelji, odnosno ugostitelji koji djeluju na ovom području, preuzimaju pripremu i distribuciju hrane i račune dostavljaju stožeru civilne zaštite. To je još jedan pokazatelj da zaista u svakom aspektu i u svakom segmentu želimo doprinijeti da gospodarstvo, bez obzira kojom djelatnosti se bavi na